Koliko toga ima? A? Svaki drugi dan? Pa nije baš svaki drugi, ali... Pa evo ima, kad smo objavili. Je sad već dao svoje. Pa dobro, još se da jesti, tako? A paprika? Poberi te dvije paprike. Poberi sve. Bolje da mi pojedemo nego mravi. Sparno je, možda se kiša. Evo ti, nosi. Gdje? Tamo. A paprika? To ću poslije kad pokusim. Ma neću ja to nosi nikad. Ja ću to ovako držati.